Bihada Aishan! Očajnički poziv u pomoć. Spasioci se nadaju da će se neko odazvati. Traje potraga za preživjelima nakon još jednog izraelskog napada na Džabaliju. Napokon, znak života. Djevojčica je izvučena ispod ruševina, povrijeđena, ali živa. Jedna je od mnogo djece iz ove kuće koja se nalazi na području Al-Fahura, gdje je izveden napad na obližnju džamiju. Pogodili su džamiju. U kući je bilo 7 osoba, uglavnom djece. Ovo je moja kćerka. Ovo nije prvi put da je neko dijete povrijeđeno u izraelskom napadu. Hiljade raseljenih Palestinaca potražilo je utočište u blizini brojnih džamija u Gazi. Izraelske snage su ih neprestano gađale, uništivši stotine njih širom pojasa u posljednjih 6 mjeseci. U tim napadima su ubili one koji su se nadali da će pronaći sigurnost. Tariq Abazoum, Al Jazeera, Rafah, Southern Gaza.